Prijatelju, neću okolišati. Tvoja žena se nije udaljila bez razloga. Nije se ohladila od tebe iz vedra neba. Nije prestala pričati, željeti te, truditi se tek tako. Učinio si ono što mnogi muškarci rade. Bio si tu, ali hladan i dalek. Dostupan za sve, osim za nju. Zatvoren, umoran, povučen. I kad ti je rekla da je nesretna, da joj fališ, nisi znao što bi. Mislio si, proći će ju, naviknut će se. A ona je u tišini nestajala, radi tvoje šutnje, radi tvojih pogleda u mobitel, radi kasnije ćemo pričati. Ostavljao si je bez bliskosti, bez tebe. Da, pokušavala je doprijeti do tebe mjesecima, ako ne i godinama. Tražila je razgovor, znakove pažnje, tvoju prisutnost, a to je u tebi budilo osjećaj da nisi dovoljno dobar. I onda si potvrdu da vrijediš tražio negdje drugdje, zar ne? U poslu, u novcu, u pogledima drugih žena, u aferi s kolegicom s posla. Jer ono što ti je tvoja žena davala, nisi znao primiti. Jer ono što je tvoja žena trebala od tebe, nisi joj znao dati. Nisi znao prepoznati ljubav. A kad je počela gubiti vjeru, optužio si da dramatizira, išla ti je na živce, postajala ti je preteška, prezahtjevna, preosjetljiva. I još si više radio po svom, jer neće ona tebi određivati, znaš ti sve o ženama i ljubavi, zar ne? I odjednom je zašutjela. Ti si odahnuo. Nisi ni svjestan bio da si je tada u stvari izgubio. I sad ste tu gdje jeste. Možda još živi s tobom, ali nije sretna. Možda ste već pred kraj, a nisi siguran ni kako ste došli do tuda. Zato ti ovo govorim. I nije sramota ne znati. Ali ako znaš gdje si pogriješio i ništa ne poduzmeš, onda to više nije nesvjesno. Onda biraš isto, a za to nemaš više izgovora, jel tako? Ako si spreman pokušati drugačije, javi mi se, jer radim s muškarcima koji su prepoznali da su emocionalno zakazali, ali žele naučiti kako biti stvarno tu. Za sebe, za ženu, za djecu. Rezerviraj inforazgovor sa mnom, bez osuđivanja, s razumijevanjem, samo odgovori, pogledaj u stvari na link ispod ovog videa i javi se. Još ti nije kasno, jer ako je voliš, nemaš vremena.